Prije svega dobrodošli na ovu zajedničku izjavu za medije Kluba zastupnika SDP-a, zeleno-lijevog bloka, centra i glasa, HSS-a i radničke fronte, te fokusa reformista i nezavisnih zastupnika. Mi smo danas ovdje iz jednog vrlo jasnog razloga. A to je zato što predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković sustavno bježi od odgovornosti, bježi od obveza koje u svakoj parlamentarnoj demokraciji vlada ima prema parlamentu. A to je da odgovara na pitanja koje parlament, koje zastupnici u Hrvatskom saboru žele postaviti. Andrej Plenković od početka afere INA sustavno odbija odgovoriti na ključna pitanja vezana uz tu aferu. A to su s jedne strane pitanja vezana uz korupciju, krađu milijarde kuna koja je nestala iz INA, ali isto tako i pitanja kako se upravlja hrvatskim resursima, kako se upravlja naftom, kako se upravlja hrvatskim plinom. I danas imamo jednu temu koja je s tim direktno vezana, a to je najavljeno zatvaranje riječke rafinerije. Što to znači? To znači da se u Hrvatskoj uopće neće prerađivati nafta. Pred zimu, koja bi trebala donijeti dramatičan porast cijena energenata, Hrvatska preradu nafte, pa čak niti one koja se proizvodi na tlu Republike Hrvatske, više neće biti u stanju provoditi na svojem teritoriju. To je energetska politika ove vlade, to je energetska politika HDZ-a. Ali ključno je sljedeće. Sve što ova vlada radi, sve, osim jedne stvari, sve je ad hoc. Sve je stihijski, sve je bez glave i repa. Ali kod jedne stvari postoji kontinuitet. A to je kontinuitet korupcije i kontinuitet krađe. I upravo zato je jedino logično da se rasprava o godišnjem izvješću vlade ne vodi na plenarnoj sjednici, nego tamo gdje je korumpirane vlade mjesto. A to je pred antikorupcijskim vijećem. Ali Andrej Plenković ponovno nema hrabrosti doći pred njega i odgovarati na pitanje. I zato u ovoj šaradi koju je pripremio za danas, gdje će se opet hvaliti nekakvim nepostojećim uspjesima vlade, mi ne želimo i nećemo sudjelovati. Hvala.